365 dana, možemo reći, čisto matematičkog kuta gledanja, kako su one doživjele jedan potpuni, ali potpuni fijasko. Ponovno želimo reći ono što smo govorili i na samome početku implementacije ovoga modela. To nije nikakav model. To nije ništa drugo, i od početka je tako bilo, nego novi način naplate odvoza miješanog komunalnog otpada. Novi skuplji način odvoza miješanog komunalnog otpada. Ono što je jučer na tiskovnoj konferenciji trenutni gradonačelnik htio napraviti nakon godinu dana, kad smo vidjeli da ovaj model doživio potpuni, kao što smo rekli, fijasko, je saniranje medijske štete. I ono na što bi vas želio potpuno upozoriti, da sve one jučerašnje mjere, onih famoznih 7 mjera, ali u točci 7 to zvuči onako nekako smislenije, znači sve te mjere koje su jučer prikazane su kopija naših amandmana, znači kopija HDZ-ovih amandmana na proračun za ovu godinu koji smo predstavljali u prosincu prošle godine. Sve je javno dostupno i ja vas pozivam da to provjerite, a isto tako mi možemo isprintati te amandmane pa vam ih možemo dati. Dakle, sve ono što je jučer gradonačelnik najavio kao spasonosno rješenje, spas od potpunog fijaska, jesu amandmani zagrebačkog HDZ-a. I uistinu mi je žao da nisu bili prihvaćeni onda kada je to bilo vrijeme, kada smo donosili proračun. Sjetit ćete se da kako smo mi tada govorili, evo s ove govornice smo predstavljali naše amandmane, da ne možemo u centru grada građanima plaćati podzemne bokseve, a bokseve u ostalim dijelovima grada da građani moraju plaćati sami. Svi ćete se sjetiti kako sam govorio i ja osobno, kako neko ko živi u Masari koje nije manje vrijedan od nekog ko živi na Kajzerici. I da grad Zagreb mora sve to financijski pokriti. Što smo i htjeli našim amandmanima omogućiti? Glatko su amandmani odbijeni, a sada se to javlja kao neko spasonosno rješenje. Ono što je najžalostnije, da je sve to skupa samo skretanje pozornosti s pravih brojki. A brojke su neumoljive. I naravno ne idu u korist trenutnom gradonačelniku.